Sandra Ban, rođena u Rijeci. Živim zadnjih 10 godina u Gorskom Kotaru, gdje sam napravila sebi dom, atelje i studio. I ovo je jedan, moglo bi se reći, jedan 10-godišnji ciklus stvaranja unutar tog ateljeja. Nakon 10 godina u Rijeci kao samostalna izložba. Dakle, zemlja je jedan medij koji je već sam po sebi kompletan. I u njemu se ujedinjuje i slikarstvo, i crtež, i kiparstvo, i kemija, alkemija, biokemija i sve ono što se nalazi u prirodi. Međutim, ne može doći do izražaja u ovome današnjem svijetu ako to ne prikažemo. Znači, opet nam treba i mediji, i multimedija, i slike, fotografije i video. No? Tako da jednostavno ne mogu razdvojiti kao taj medij. Ne? Tako da imamo i virtualnu realnost preko telefona kao rad hologram, nasuprot jednog cijelog multimedijskog vizualnog oblika, znači i slikarstva sa keramikom, gdje u kontrapoziciji čovjeka koji je zarobljen u virtualnom svijetu ne vidi i ne opaža da ne samo da se topi Antarktik, nego i globalna svijest. I danas priroda poziva da ujedinimo i objedinimo sve te elemente. Dakle, ovdje imamo sve prirodne elemente preko kojih se uopće radi s glinom i iz kojeg se uopće stvara glazura, odnosno bojanje ili pigmentacija za samu skulpturu. Znači, od degradacije i raspadanja starog svijeta konceptualno, ali isto tako do tih materijalnih dio da mi moramo smrviti jedan kamen da bi od njega stvorili prah, da dobijemo bojilo ili pigment. Isto tako što se tiče željeza, drva, pepela, prirodnih elemenata, varenja ili tako dalje, rudnika i kopanja, ali opet nekakvo ostataka starog materijalnog svijeta koji nas otvaraju u jednom novom svijetu, znači jedan novi život izlazi iz toga. Imamo mutaciju tih elemenata kroz te peći i dobivamo čistu esenciju, bi ja nazvala, čistu esenciju organske tvari koje u biti na neki način nije ništa drugo nego opet mi sami. Znači i zemlja i tijelo i sve to u biti jedno te isto i sve se sastoji od istih sastojaka, samo u drugačijim omjerima. Ne? Naravno imam i dio dizajna, dakle imam i dio nakita, sve je unikat, ne mogu napraviti dva puta istu stvar ni da hoću, jednom ako me neko naruči. Dosta pišem, imam tu nekakvu suvremenu poeziju i bavim se slikarstvom i crtanjem više u smislu studija i balansiranja emocije. Dakle, glina je moj dominantni medij kao izričaj i izražaj umjetnosti, čiste umjetnosti. Međutim, i kulturalno slikarstvo, i crtanje, i uređenje, i green building, i dizajn je u bilo kojem mediju kao posao, nekako primjenjena umjetnost kao posao.